Slušali smo pismo koje je Zvonko Zabran napisao svoj majici na sprovod. Dario, Isuse tvoje majke, Isuse svih hrvatskih majki, te zovu i zvoni. Hvala Isuse Marija, tvoje najljubljenija, braćo i sese u Kristu i hrvatskom rodu. To je ona rečenica koju ja uvijek kažem, iz srca je kažem. Vi ste danas ovdje, moje braće i sestre, u Kristu i hrvatskom rodu. Što rekao i na zračnoj luci, ima Isusove riječi, kada su ga zvali, čekajte sestre i braća, vi ste moje braća i sestre, jer ste vi svoje življenje pokazali kako se ljubi hrvatska domovina, kako se žrtve nešto najsvetije što imate, a imali ste djecu koji ste žrtvali na potaku domovine, imali ste dijelove tijela, a onda kad vi ovo govorite, moje križ, maleni križ. Maleni križ, ovaj ja, doista se nekada neugodno osjećam kada ljudi govore o tom križu, jer uspoređujući ga s ovima koji su doista žrtvali, on je mali. Ali evo, ja znam da me je Bog pozvao da svjedočim. Pa je to taj križ o kojem želim govoriti. Evo ja imam ovdje u ruci krunicu. A zašto imam u ruci krunicu? Dragi brat i prijatelj, spomenuo svetu Faustinu Kovalsku. Evo, nisam mislio s time početi, mislio sam neki drugi početak, ali evo, počet ću s time. Jedna mi je došla knjiga svete Faustine Kovalski u ruke dnevnički zapisa. Dosta sam je čitao, iščitavao i u vremenu negdje polovice moje kazne, kada je Austrija prelijepo napisala za mene da bi oni kao Austrijanci željeli da me Den Haag pusti na prijevremenu slobodu, ja to nisam tražio. Tražila je sama Austrija, oni su napisali ovu rečenicu. Ja imam to papir i tu piše. Država Austrija misli da ovaj čovjek nema razloga više ležati u ovoj zemlji, mi predlažemo da se on pusti kući. To je Austrija napisala. Ja se neizmjerno zahvalan tome što su oni to napisali. Ali kada je u iščekivanju dolaska tog odgovora, ja sam znao otprilike kakav će biti odgovor, znala je moja obitelj, prijatelju se nadal tada kada je bilo 12,5 godina. I ja čitam tog dana kada stiže odgovor jedan citat svete Faustine Kovalske u kojoj se Isus obraća svete Faustini i kaže, a znao sam, govori meni, nešto najsvetije što u životu ima je surađivati s Božjom voljom. Kakva god ona bila, treba radosno s ovom surađivati. Ja sam doista taj dan kad sam dobio odgovor znao da je Božja volja da ja još ostanem u zatvoru. Nije to odluka onih ljudi koji odlučuju. Bog je želio ne zato da ja patim, nego da se kroz moj život i kroz živote drugih ljudi proslavi i da proslavimo Boga. Ono što se u petak dogodilo na zračnoj luci, onaj doček jednoliko domoljubnog zanosa, jednoliko ljubavi koja je do neba doista bila i poslije toga sveta misa u katedrali, kada u razmišljanjima o tome da će jednog dana doći taj dan, pa ako mi Gospodin ostavi nešto dana življenja izvan rešetaka, nisam mogao ni pomisliti, misleći o tome danu, mislio sam, evo neka bude, bilo bi prelijepo, sveta misa u župi u kojoj žive moja obitelj, supruga i troje dječice, svetog Josipa na Trešnici. Tu sam misu i proživljavao i sanjao, misleći o toj misli. Tjedan, dva, prije nego što je dogodio se moj izlazak vani, postojali su nekakvi izgledi da ću izaći, odluka nije postojala. Ja i danas kada sam izašao, odnosno kada sam ovdje među vama, ja sam jedini haški osuđenik i čovjek koji je pušten iz zatvora bez ikakvog papira. Mene su pustili bez papira, nemam ni odluku o puštanju, nemam ništa. Jednostavno sam istjeran za Austriju. Proveo sam zadnji dan u kavezu, ponovno sam uhićen, bio sam sa azilantima, proveo zadnji dan s njima, susretao ih. Jedan čovjek iz Nigerije, kada je vidio moju krunicu koju sam ja šetao, on je mu lečio, pogledao mene i pitao mogu li ja dobiti jednu krunicu. Ja sam imao jednu krunicu u džepu koja mi je bila draga. Bezgrešnu začeću Marijinu, jedna krunica mala, čudotvorna medaljica. Ja sam ga pogledao, trajalo je to
sekundu, dvije. U njemu sam vidio Isusa, vidio sam Nigeriju koja pati, vidio sam ranotete djevojčice, vidio sam ljude koji trebaju pomoć. Ja sam udarao tu krulicu i rekao ga odnosiram i njega i Nigeriju. I toliko puta kroz uzništvo, toliko moći, toliko krunica, toliko svetih slika sam podijelio uznicima sa svih kontinenta, svih vjera. I nitko je nije odbio. Nisu odbijali ni Arapi, ni muslimani, ni pravoslavci koji su bili sa mnom u uzništvu. Ja sam je dijelio, pozivao sam u katoličku crkvu, išli su zbog mene. Jer sam ih svjedočio Krista, pozivao sam i došli su. Ja sam bio neizmjerno zahvalan i to je bio takav put. I kada dođe ovaj taj signal da će sveta misa biti u katedrali, ja sam doista ostao bez riječi. Rekao sam, jel ja ovo sanjam? Jel ja ovo sanjam? I kada sam došao ovaj pred ulaz na vrata katedrale, kada me biskup Valentin Pozajić sa biskupskim štapom i još jedan biskup Šaško dočekao, kada sam kročio prema oltaru, kada su mi dali svijeću sa gestom blaženog Alojzija Stepinca, gospodine, uzdam se u te, kada je biskup Šaško ruci mojoj koja se tresla, nisam mogao upaljač upaliti, pomogao da upalim upaljač kod groba blaženog Alojzija, ja sam klekao, uronio molitvu i tada kod groba blaženog Alojzija prikazao iz ovih 14 stoljeća sve žrtve hrvatskog naroda, sve poginule hrvatske vojnike kroz povijest, sve one koji su patili. I rekao sam da zračnu luci, ovo je doista bila pobjeda hrvatskog naroda. Pobjeda hrvatskog naroda, jednog hrvatskog srca i Hrvatske i Herceg Bosne, odnosno Bosne i Hercegovine i iseljeništva. I evo vidite, nema slučajnosti, ja sam večeras među vama, u Plitvicama. Evo, Bog je želio da baš prva promocija na kojoj ja nazočim bude u Plitvicama, u srcu Hrvatske. U srcu Hrvatske, znači jedno je srce hrvatsko. Ja sam danas, poslije 17 godina, prvi put vidio Hrvatsko more. Išao sam u Zagreba, autocestom koje nije bilo, došao sam do Biograda, proveo jedno prelijepo popodne sa dragom braćom i sestrama kojih je bilo tu za stol, našim specijalcima, vojnim policajcima, hrvatskim braniteljima iz Zadra, Biograda, Zadarske županije, onima koji su zaslužni i za Maslenicu, za noge hrvatske pobjede. Bio sam sretan da sam mogao vratiti dio ljubavi koji su oni pružali ne samo meni, nego kao što je ovdje rečeno svim hrvatskim uznicima, jer ja sam samo i na ovome dočeku simbolizirao sve hrvatske uznike. I doista je moj brat i prijatelj Mladen Panković u pravu kada je rekao, nema radosti, potpore u mome srcu, dok svi oni koji su ne samo u Hagu, šestorica naše braće iz Bosne i Hercegovine, Veljko Marić, naš bravo za kojeg nitko ne zna, jedan momak divni iz središnje Bosne s kojim sam robio u Hagu, je u Švedskoj i deseci stotine u kazamatima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dok oni svi ne izađu na slobodu, moje srce neće biti u potpunosti radosti. Ovo što je večeras bilo suza, ja sam ih osjetio, bila su i kod mene. To su suze na Bosnice, to su najljepše suze, nisu bile večeras suze tužne. Ja nikada nisam bio tužan. Ovo je dan u kojem se radujemo. Pa neka i sa suzama radosnicama, time molimo sve mogućega Boga. Evo ja sam želio iskoristiti prigodu večeras isto moje braći koji su potaknuli ovu ideju, Miroslavu Piplici, Badenu Pavkoviću i svima onima koji su bili uz njih, Marijanu Kalapoviću koji ovdje samo simbolizira desetke ljudi, Hrvata iz Beča i svih drugih mjesta koji su pomagali ovu ideju, da im kažem jedno veliko hvala. Jer doista, kako je ova knjiga izašla, kada su oni meni došli i pitali što ja mislim o knjizi, ja sam rekao, to je jedna najljepša, najbolja knjiga, to je prva koja je urađena o meni i ona ostaje za vječnost. Može ih se još opisati i napisati, ali ona će biti prva i ona je učinila nešto Božjom milošću da je pokrenula ovu priču. Pokrenula je priču o hrvatskim uznicima, pokrenula je priču o svojoj slučajnosti za one ljude koji pate. Sada ću vam reći nekoliko riječi, evo da ipak podijelim s vama radost nošenja malenog križa sa gospodinom. Kada dođoh u uzništvo, ja doista nisam si puno ni postavljao pitanja zašto sam tu, kako, šta, gdje. I
Znao sam samo da sam sa 10 svojih suboraca, ljudi koji su bili hrvatski vojnici, Hrvatskog vijeća obrane, zapovjednici nižeg i srednjeg i višeg ranga došao i rekao sam posjetiteljima nekim koji su mi počeli dolaziti više tada ne toliko s puninom Hristom, više kao jednu moralnu rečenicu sam rekao: o Bože, hvala ti, ukoliko je ovo se moralo dogoditi, da jedna čista obrana tako se zrcavala u Kristu koliko je bila čista, da u jednom okruženju u središnjoj Bosni i u svim drugim malim enklavama, ali ja govorim sad o Lašanskoj enklavi koja je bila u potpunom okruženju, gdje višestruko nadmoćnije su snage okruživale nas. Ako se to dogodilo, da oni koji su se branili moraju ići u zatvor, a ne oni koji su napadali, ja sam rekao, ja bih se tužno i jako osjećao na toj slobodi pod navodnim znacima, da sam gledao te dečke, da se njima sudi, ja bih bio tužan čovjek na slobodi nekakvoj, gledajući televiziju i ta suđenja. Bio sam sretan što sam bio s njima i najsretniji sam bio kada sam dobio najviše od njih i kada su oni otišli doma, da kao kapetan nekog broda koji jeste doživio tu trenutačnu avariju, ali ne potonuće, jer ostalo je ono što imamo pravo na nadu da će doći milosna vremena i za Hrvate Bosne i Hercegovine. Ja sam i ove 17 godina doista doživljavao, doći će vrijeme u kojem će nas biti kao zvijezda na nebu, kao što u Bibliji se kaže kao pjeska u moru, ali je puno toga do nas. Da mi budemo u Bosni i Hercegovini u Hrvatima na Kristovom putu. Ako mi budemo na Kristovom putu i se doćili vjeru Kristovu, znači Bog će biti uz nas i ja sam duboko uvjeren da onda nije bitno koliko nas ima, je li 500.000 sad po ovom popisu, mada su ovi popisi kod sva tri naroda uvećani, jer su popisivani i oni koji su u Australiji, iako se nisu smjeli i ovi i oni, ali neovisno od toga, neka nas je i manje, nebitno je, može nas biti 3-4 puta više, ako nismo Kristovi, to nam nije jasno da ćemo opstati u Bosni i Hercegovini. Bilo nas je i 30.000 1699. kada je Edvard Savski došao do Sarajeva, kada je zapalio Sarajevo i kada se vraćao hrvatski katolički narod je dolinom Bosne išao ka Slavoniji i naseljavao Slavoniju. Ako smo 30.000 tada mogli doći do 850, zašto ne bi sa ovih malo manje od pola milijuna uz Hrvatsku koja je uz nas i uz dragoga Boga prije svega opet za nekih ne toliko dugo kao što je tada bilo, opet došli, ali kažem, puno toga je do nas. I kažem, to je bila prva dionica jedna u mome uzništvu, druga je uslijedila, kao što je ovdje spomenuta, 12.4.1999. To je jedna milosna nož bila. Ja sam se pripremao za početak suđenja sutra. Tužitelj trebao iznijeti protiv mene sve što je imao. Ja sam negdje u 3 sata se probudio. Doista imao sam jedan milosni susret sa živim Bogom kao što ga imao Sveti Pavao pred Damaskom. Ja sam tada osjetio i doticao. Gospodin Bog svemogući je sa mnom. Jedva sam čekao u 7 sati ujutru sa službenog telefona, imao smo mogućnost dok prekrenemo na suđenje, nazvati moju suprugu. Ona je osjetila taj klik, taj radost u kojoj sam rekao: ne brinim se više što će biti na ovom suđenju. Gospodin svemogući Bog, Isus, naš gospodin Isus Krist, vodi ovu parnicu i bit će onako kako je Božja volja. Kao što je blažena Marija Djevica rekla: evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Ja sam tada rekao Gospodinu: neka mi bude po riječi tvojoj. I znao sam, bez obzira što sam ja bio borac i u ratu i nisam se predavao nikad, borio sam se u sudnici, da će biti po Božjem. Evo jedna mala sličica sa mojim odvjetnicima, Amerikancima koji su bili ateisti. Trojica nije vjerao ni jedan Boga, kao ni moj koji je bio iz Hrvatske. I tako, oni su mene vidjeli s krunicom, šetam ja dok je pauza suđenja. Što su mislili iz prvih mjesec, dva ili prvih godinu dana, možda su imali određenu rezervu. Međutim, kako su dolazili teži svjedoci i neke okolnosti gdje su laži izlazile na površinu, oni su se obratili meni onako više sa pitanjem. Ja sam rekao jednog dana, toga se sjećam, bilo je pitanje lažnih izvješća koja su mogla puno pogoršati situaciju i jednog lažnog svjedoka. Rekao sam im: jedno od ovoga će sutra kod suca otpasti. Vi samo recite meni što želite, koja će od ove dvije teže stvari. Oni su malo
smještavu gledati, rekao ja sam se molio Bogu i to osjećam. Sutra kad smo ušli u sudnicu, sudac, ono što su oni izrazili želju, čitao što je bila mala vjerojatnoća, otpadaju ti papiri za koje su oni mislili da nema nikakve šanse da te papiri otpadu. Od tada, ta tri apelisa i taj naš hrvatski odvjetnik su svaki put dolazili meni. Ja sam bio s Krunicom, molili su mene zašto ću se ja pomoliti svemogućem Bogu. Evo to je jedan primjer što se događalo u sudnici i kako se taj proces odvijao. Nakon tog prvog milosnog susreta, doživio sam ih još nekoliko mističnih susreta u prvih godinu dvije uranjanja u Kristovu ljubav i nešto kao što je rečeno u Bibliji, hranio me svemogući Bog mlijekom kao nedonošće, a poslije je slijedila jedna druga dionica, slijedila je pustinja, slijedila jedna tamna noć kao Svetog Ivana od križa, a ja sam rođen 14.12. kada je blagdan Svetog Ivana od križa, nisam o njemu nešto puno znao prije, poslije sam počeo proučavati i mnoge sličnosti nalazio, a evo kažem, doista sam sretan da dio toga mogu svjedočiti ovdje pred vama, jer ovo je poseban dan za mene, dan u kojem, evo uz promocije o kojima sam ja slušao, ja sam večeras ih čuo izravno. Čuo sam izravno kako one glasne, prenosili su mi ljudi što se priča na tim promocijama, ali ja sam čuo večeras svoga brata Miroslava, čuo sam brata Mladena, čuo sam sve vas ovdje koji ste prelijepe riječi uputili i zato prije svega želim se vama zahvaliti hrvatskim braniteljima, obiteljima hrvatskih poginulih branitelja, hrvatskim invalidima, što ste ovdje večeras sa mnom i sa nama. Evo sa svima uznicima, jer ja što sam večeras s vama, ja sam samo jedan od uznika i večeras molimo gospodina, znači srcem i dušom za sve naše te uznike koji večeras opet idu spavati u svojoj samici ili u nekoj sobi sa više ljudi, da gospodin im bude milostiv, jer samo gospodin njihovu parnicu može voditi. Hvala svećenicima ovdje, župniku i još svećeniku, župniku iz druge župe, kao što je ovdje rečeno, ja sam neizmjerno zahvalan Katoličkoj crkvi u Hrvata, što je od prvoga dana doista bila sa mnom, doista bila sa svim hrvatskim uznicima, bila sa našim obiteljima. I evo ja sam jučer imao jedan milosni dan. Prije nekoliko dana kada sam bio gost na Radio Mariji, to je bio moj jedini javni nastup na nekoj radio ili televizijskoj postaji, tu sam svjedočio Kristovu ljubav. Nazvao sam biskupa Vladu Košića, kao što volim reći, najdražega biskupa, člana naše obitelji, i pitao ga kada bi mogli doći do Siska. Pitao me kada imam slobodan dan. Ja sam rekao imam petak Svetog Antuna, jer taj dan je jedini bio neispunjen, znajući da sam danas ovdje i druge dane drugdje. Biskup je samo rekao, pa Dario, nisam danas u Sisku, ja sam u Voloderu na Svetog Antuna između Kutine i Popovače. Ja sam rekao, najdraži biskupe, ja i Venera smo sutra u Voloderu. Jučer sam jedan predivni dan u Voloderu u Moslavni proveo sa župljanima, sa hodočasnicima od kojih su mnogi bili središnje Bosne, iz Rane, iz svih prostora, uz domaće ljude. Bio sam s njima, podijelio radno sve vante dokumente, jer sam došao samo s putnim listom, svi su istekli, odnosno poništeni nije ih bilo. I doista su bili ljubazni, moram se zahvaliti, za dan vremena su mi putovnicu napravili, ostali će čekati malo osobna karta i vozačka. Ja sam nazvao župnika u Busovaču nekoliko dana prije, fra Dominika Batinića, rekao župniče, ja i 17 svetih anta koji sam proveo u uzništvu nisam bio. Još jedan sveti Anto je bio u kojem sam bio ilegalan. Dakle, moje uzništvo je trajalo blizu 17 godina, a ako dodate još 16 mjeseci ilegali u kojima nisam bio sa svojom obitelji, to je dodatnih 16 mjeseci, znači ja 18 godina i nešto nisam bio u obiteljskom domu. 18 godina i nešto nisam prošao obiteljski dom, ne znam kako je to, kad sam ušao prvu noć, moje najdraže kćerkice i sin su mi pokazivali, supruga, po stanu, što ima, kako, šta, i on već me malo zafrkavaju, 7 dana je dosta, tata je kao mimoza koji ne znam ni ugasiti, ni ove ono, pa mi oni pomažu malo, ali to su slatke,
slatke ove primjedbe, oni su radosti. Ja na njihovim očima i licu nisam vidio nikada tu radost. Oni su me desetke puta obišli, ali te radosti nije bilo kao što je bilo ovih dana. Evo, jedna samo detalj time. Tu prvu noć, moja čerčica koju sam ja ostavio, koja je imala 2 godine kad sam krenuo, a kad se zna da je ilegala bila godinu kad sam je mogao obići, ona je u 3 sata kad su otišli gosti u bračnu postelju legla između mene i moje supruge sa 19 godina je prvu noć spavao. Ona je to želila. Evo, ona je želila tu noć, to je intima. Najdraži župnik koji je ratni župnik bio u Busovači, gledajte, i vratio se opet u ovu godinu nakon 20 godina da bude opet župnik u Busovači i da on bude taj koji će dočekati sa svetom misom mene 22.6. u nedjelju u 11 sati. Dakle, za 8 dana će biti moj prvi, ako Bog da, ulazak u Bosnu i Hercegovinu, odlazak, idemo pred crkvu Svetog Ante, gdje ostaje oltar koji je bio jučer. Još 9 dana će biti vani, čekat će se i to sveto misto slavlje. Pučka misa redovita, tu ćemo slaviti Boga za ove sve milosti koje nam je dao. Ja sam rekao župniku, ja teoretski mogu doći na ovoga svetog Antu. Mogao sam u četvrtak krenuti vozilom i biti, ali ne usnuo to ne bih uradio. Sveti Anto se stoljećima slavi, Sveti Anto je Sveti Anto. Ja sam sluga, ne znam ti, nisam želio poremetiti niči, još sam jednog svetog Antu žrtvovao, kojeg sam želio biti u Busovači, pa 20. Sveti Anto će biti iduće godine, ako Bog da, kada ću biti u Busovači. Ali to je bila moja odluka u sva nagovaranja svih svojih namjetnika i drugih ljudi da ja trebam doći. Ja sam rekao, izlično ne trebam tu biti jer osjećam da Bog tako želi. A moja radost je još bila veća. U četvrtak navečer blagoslovljen je kip Svetog Ante u Busovači. A taj kip Svetog Ante je nešto posebno. Jedna mala pričica o Svetom Antu. Kada je moja majka umrla 29.5. prošle godine, evo godina dana je, to je bilo dan prije tjelova. Doista, svemogući Bog skinuo okove sa njenog izmučenog tijela. Evo ovdje ste spominjali, bilo je suza. Kada je moja majka umrla, nijedna tužna suza s moga oka nije došla. Bile su suze radosnice u kojoj sam slavio Boga što se smilovao mojoj majci, da posle 18 godina kao biljka je bila ležala, znači samo je mogla očima davati znakove što je Gospodin pozvao sebe. Jer ne može se biti egoističan, željeti da majka me dočeka uz njezinu patu. Znao sam da je u zračnoj luci, ona bila da je raskrivala ruke i da je bila vesela. Ja sam, znači, tog dana bio vesel kada je jezin ovozemaljski život završio, što je Gospodin nije dopustio da se više pati. To je bio posljednji trenutak. I ja posle nekoliko dana zovem Tradominka koji je došao otprilike tada u župu i vodio je pogrebne obrede. Želio sam mu se zahvaliti za lijepi pogrebni obred koji je vodio za moju majku. I tako razgovarali smo kako ja uvijek pitam što ima i na drugim područjima, ne samo smrt je novi život, znači vječni život. Pitao sam što se događa u našoj župi, što se radi, kako ljudi žive. I župnik mi je rekao, Dario, evo, porezali smo borove, radimo jedno prelijepo dvorište oko crkve i ostavili smo mjesto za kip. Ali kaže, ne možemo ga sada raditi. Meni u tom trenutku 15 godina nosim u svome srcu jedan zavjet da ćemo napraviti kip Svetome Anti, zahvalu za zagovor koji je bio ponajustrajniji i najuspješniji kod svemogućega Boga da opstanemo na onim prostorima. I ja kažem župniku, ispričam tu priču i kažem, župniče, mogu li vas zamoliti nešto, vi ste župnik župe, mogu li ja jednoga kipara koji se dopisuje sa mnom i piše mi prelijepe božićne čestitke, zamoliti da on bude autor toga kipa. Župnik je malo pričekao s odgovorom, pa ja sam mu prije davanja imena rekao, župniče, ukoliko ja i vi bili za taj kip, ako to nije Božja volja, tog kipa neće biti.
A ako i vi bili protiv, i ja ili netko drugi, taj će kip biti po Božjoj volji, što god bio odgovor. I onda sam rekao ime da se radi o profesoru akademskom kiparu Kuzmi Kovačiću. On je samo odgovorio, pa Dario, to je preveliko ime za našu malu župu da on radi kip. Ja sam rekao, dajte mi dopuštenje da ja gospodina Kuzmu pitam Bargu kako sam ga oslovljavao i on mi je dao to dopuštenje. Kada sam nazvao Bargu Kuzmu i iznao ovu ideju, on je zaplakao i rekao, imao sam molitvenik Svetog Ante od svoje bake. Mislio sam otići u vječnost, neću raditi nikad kip Svetog Ante na hrvatskom prostoru. Evo, od tog Svetog Ante, kad smo razgovarali od ovog Svetog Ante, Kuzma Kovačić i njegova supruga Barbara radili su taj kip. Lijevan je u ljevornici Damira Ujevića u Zagrebu, nekoliko dana prije Svetog Ante je krenuo ka Busovači i kardinal Vinko Puljić ga je u četvrtak u Ošnicu Svetog Ante pred 10.000 ljudi je blagoslovio taj kip. Zar to nije milosno Božje djelo? Ja sam toliko bio radostan turloč kad sam čuo ljude koji su mi rekli kako je to sve bilo. Klicao sam do nebesa, zahvaljivao sam se Svetom Antunu što je bio zagovornik toga svega i rekao sam Bože hvala ti na još jednome činu. I evo jedno ću vam samo sličicu ispričati o tome kako je u sobi bilo. Kako je u sobi bilo? Rekli su ljudi otprilike koliko ljudi bilo u mojoj sobi. Ja kad sam došao u Graz, govorim o razlogu austrijskog uzništva, dok sam bio u Hagu, svi imaju svoju sobu, to su samice. I drugih uvjeta nema, nego u samici ste i tu boravite s tim da je to istražni zatvor u kojem ne radite, u kojem idete na sud, možete se više baviti športom, šetnjama i svim drugim pogodnostima. Možete imati posjet od 8 sati u tijeku dana, dok sam u Gracu došao gdje je poslije 30 ili 40 minuta, 45 nekada sat, ako obitelj dolazi, znači puno strože uvjete. I dolazim u Grac i od prvoga dana u veliku sobu, osmjeno krevetnu sobu. Poslije mjesec dana, kao što zatvorenici u svemu se kladili su se da ja neću izdržati dulje od mjesec dana u velikoj sobi, da ću otići ka samici, moglo se u Gracu otići u samicu, ne slušati glazbu, onu koju ne volite baš dim udisati i slušati ovakve i onake priče, ali ja sam poslije nekoliko dana osjetio u svom srcu, Bog me poziva širiti radosnu vijest među tim ljudima. Ja sam od tada ostao u toj sobi, nisam otišao poslije mjesec dana, 8 godina sam bio u toj sobi, nisam je promijenio. Promijenio sam 90 ili 91 zatočenika u toj sobi, sa svih kontinenta, svih vjera. Tu je bilo toliko milosnih trenutaka, a evo ispričat ću vam samo jedan. Do mog kreveta, moj krevet je ovako to bilo, prilike, tamo je uzvalje moje, tu je bio krevet tog jednog zatvornika u Dragovorin, tu sam bio ja, tu je njegov bio ormar sa stražne strane, tu je bio križ koji sam ja imao iznad sebe, slika Presvetoga Trojstva, moja obitelj koju sam svako jutro sa Svetom Vodom blagoslivljao cijelu sobu, bez obzira kojeg su vjere bili, nikada mi nitko nije rekao što blagoslivljava cijelu sobu. To sam 8 godina radio sa Svetom Vodom, cijelu sobu, sve krevete, nikada nisam dobio primjedbu što to radi. A tu do mene je bio jedan čovjek, nije bitno iz koje države da sada govorimo, iz države bliske, susjedne, evo toliko ću reći, znači, govorili smo jezik koji smo razumjeli i on kad je došao prvog dana na taj svoj ormar stavio sliku džaru. A ovdje su bile moje slike, Kristove slike, Božje slike, bio je Bog. S ove strane, kao na ovome stolu gdje sada držimo promociju, bila je slika Lurdske Gospe u tri dimenzije, ako ste vidjeli što se malo mijenja izgled Blažene Djevice Marije Lurdske, to su mi branitelji poslali sa svog hodočašu u Lurd. Ja sam 2 godine ustajno molio za milost Božiju za tog čovjeka koji je stavio tu sliku. Nakon 2 godine, pred 6 svjedoka i mene 7, taj čovjek prilazi meni i kaže, Dario, danas je dan kada ovaj džavo ide u smeće. Poderao ga je, to je bio veliki dar. I tražio je Gospu Lursku na njegovo mjesto je zalijepi i tog dana je Gospa Lurska došla na njegovo mjesto. Evo kaže, to je ako netko kaže, nema Boga, nema
nema džavo. Evo ja sam bio u sobi u kojoj se to događalo. Ispričao sam samo jednu sličicu. Sličica takvih je bilo stotine, ja bih vam mogao pričati do pola noći, do ujutru i ne bih se umorio. A evo nastavit ću još ovaj ponešto što me ovaj duh sveti ovaj navede što bih rekao. Ali bih isto tako, ukoliko evo, ja ću i prepustiti i vama, ako ima netko od vas pitanje nekakvo da postavi, ja ću i možda da ne bude ovako samo da govorim. Evo prepustit ću jedno, dva, tri pitanja da vi postavite nešto što možda u vašoj duši da bude zanimljivije, ja ću vam odgovoriti iz srca i duše, pa evo jednu malu pauzu dok vi postavite pitanje, a ja ću opet nastaviti. Ono bilo najmilosnije jer sam ga s Bogom proveo. Znači, Bog je mene pripustio neprijateljima da odrade dio svoga posla, da ja dođem u uzništvo. Očito sam ovaj bio previše ovaj nemiran, pa nisam mogao onim vremenima i Domovinskog rata i svega ovaj dovoljno provesti s Gospodinom, i on je dopustio da ja budem više s njim i u samici, a kad sam došao u zajedničku sobu, čekao sam da dođu 12 sati po noći da počnem na svoju molitvu i da onda da dobijem neki mir, da ustanem u 5 sati dok oni spavaju, pa da do pola 7 obavim ono miru, a onda poslije diskoteka počne raditi u toj sobi ovaj velikoj. I kada su moju suprugu pitali kako će se tvoj suprug naviknuti na život, jer su neki se žalili kafići, travaj, meni je premijerno u kafiću ovaj, i ovaj, kada ovaj, sjednem sada, kako je bilo u toj sobi. Znači, nekada 15 dana bez gašenja glazbe, a znao se dogoditi da 15 dana istočni melos naših istočnih susjeda ovaj, bude, pa onda znajte kako je biti u toj sobi. Ali nije mi to smetalo, ja sam ovaj, i njih koji su sjedili za jednim stolom, kockali, igrali karte, ja sam prolazio kraj njih, blagoslivljao ih, i to su bili doista biblijske scene. Kada vi s krunicom šetate, kada ljudi koji su za vrlo teška djela ovaj, presuđeni iz nekog uvjetno rečeno normalnog kriminala, i kada oni igrajući karte, svaki od njih nije se uzrušavao reći Dario, pomoli se za ovoga moga, pomoli se za ovoga moga, i oni nastavi igrati karte. I doista sam sradio što se za bilo koju potrebu tih ljudi i onih drugih moliju. I ono što je najveći dar koji mi Bog darovao u tih 17 godina je bio dar molitve. To je dar koji sam ja dobio, i doista sam volio čuti kada je netko u potrebi. Ili zdravstveno je da je pitanje bolest ili neka kušta druga, prikazivao sam Gospodinu i rekao sam svojim ljudima s kojih sam ponikao i središnje Bosne, kada su govorili kada ćeš se vratiti u središnje Bosne, ja sam rekao vama je bolje da sam ja dulje još u uzništvu, jer ja sam toliko molio za naše ljude, da sam osjećao da se nebesa otvaraju, da božansko milosrđe se izljeva. Nekada sam mislio da je bitno da ja nešto uradim osobno, ali ništa. Spoznao sam da nijedan obični korak ne mogu napraviti bez Gospodina, a ono sve što se nešto drugačije mislilo se umišljalo. Znači, svemogući Bog je onaj koji vodi sve u našim životima i samo mu se trebamo predati i tako gledati. Ovo su moje molite za 25 godina sam služio 10 godina za napravo, za vaše biti, koje nas mnogo biti. Mislim ja, puno bi pomoga vaše... Koje je u tom zatvoru? Ako ste sve svoga, ja sam jednogoj spomen čelije, jer sam spomen čelije, jer sam jednogoj kapelu, jer sam ovo iz njegove, jer je super. Dobivao se. Malo sam uspođen, slabo priča, znači nisam pratio. Rekla sam njema da ću sve dokumente postati, postala sam ovo ovaj... Sam je fascinala jedna stvar ovaj... Da sam u grupi koji je baš ono napravio Svijeta Krstva na Trešnjici. On je tu. 37. godine slavili su... On je tu. Slavili su prije dvije godine obljetili su, evo... Nema slučajnosti, došao sam u župu koji je Blažen Jelovac. Je, ono, ono, ono. A meni je, kažem, ja da sam... Evo reći, jedan pravi, imam drugo ću reći, završio sam zatvor, 10 godina zatvora, ni krim ne dužio, reći u njemu ovaj, poslaći, mrzija se,
Znači, zamrženi da sad ne bižem šta ti pitam, taj nije na nikom tešta. Istraživao sam njegov život. Znam da je nebe na uzbe njegov, ali nisam te izuzet. Nisam, znači ja sam nisam te pitici mi. Pa mi se desilo 2005. godine, došli su biskup Jezarinac i Monsignor Šarkačić. I tako, na nagovor jednog hranitelja koji je na 15 godina zapalo i ovo zločin čovjek koji nije ništa napravio, to se zove jednostavno. Ucijenjuju se da treti glava šta nije tijeli tako. Uzio je kamion čovjek i to je 15 godina. Nikola Ivanković i evo pamesti. I sve ono kako malo se gleda, ajde, ajde, šta nećeš ti svi to, ja mi prijatelj, hvala ti, svaka čast, vjeri svaka crkva, neću ići da zamišlju. I ajde, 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 sad kad mi priču, ajde, ja sam ušao, ja sam tu ušao tu crkvu, ja sam osjećao da ja nisam tijel to, ja sam vjernic. I da mi se je došao Šantić, što smo se. I sad god bi je nešto mi rekao kao, evo biti ima Bog sve. Ja sam radio čeli, i od toga dana bi se počelo sve, sve mi se počelo bolje, nisam doživljavao više kasno, sam borao sam sam, nisam ne zaslužio kao. I tako sam to vidio da sam dobio jedno djeti, ono pogledi, drugo na vikendu, treće sam dobio na slobodi. I sad sam iz toga svega, sad kad mi priču, po uzoru na rad karta sam tražio sve, i to sam vas jednom drugom. Za nacionalne gazu, sve se druga, za nacionalne gazu i uvijek i tako. A tamo ne vidim više, tamo ono teško, tako će daj, kipra je bila bojne što te gledaju pri gazi. I onda je moj rođak, Polje Babić Ivanović stavio ime Vidi Svita, moj tri godine brigada. Dakle, ga je uzela kasnije još u 96. godine i dan danas ne ga treba. Godno sam bio zatrujka. I onda sam tamo to odlučio rad na Bovićnu statutu. Gle, ću njemu biti da će mi pokojeni koji nas tamo gdje smo se mi uskoro rekli da su ređi. Ne mogu što ti napre stvarno. Stavio, malo, ja bih se ovaj, doista mom dragom bratu prije svega zahvalio, ja znam da je moj sin bio s tobom. Moj sin je bio s tobom kada je bila promocija, kada je bila promocija u Splitu, on je meni rekao o tome, pamtim i taj evo, detalj, znači da mi je sin rekao ovaj, kada si mi ti napisao pismo, kada si mi posvjedočio svome uzništu, nisam je zamišljao da ćeš doći ovdje u Plitvice, evo iz Splita ovaj, i gledati mi ovdje i da će svjedočiti o tome kako je tebe Bog nagradio kroz to uzništvo, kroz troje divne djece. Evo vidiš ovaj, znači, Bog... Još ću još jedan detalj. Može. Ne znam priče, nekada sam možda. Obolio sam bio, imao sam, mora sam priče na Brazilu. I operacija mi je bila zakazana u Splitu. I kažem sam drugo mišljenje, slučaj, znači sve koja zna. Poslao sam mail na KBC Rebro. I doktor Paladino me odgovorio za 15 minuta da hoće. Ja sam došao gori, rekao sam doktor, tako kaže, ajde dođi na operaciju 10. Sad ću ja natrašiti. I kad se jedeš iz te bolnice, znam da je neko bilo u svoju bolnicu. I išao sam literaturu da 12. travnja 43. godine osobno u bolnicu u Rebre, kako sam bio onda glavni stafinac. I na dan njegove smrti mi je zakazano operaciju. Ja nisam mogao prišli se. Nisam mogao vjeriti. Evo, hvala Bogu. I kad sam išao na akreditaciju, treba sam ići u biskupu u Toplice, bolje i varo kad došao varo njegova akreditacija, bolje ima se. Tako da je to nešto neki znači. Važan je ovdje, stipulacija doista bio uzor i u prošlju moga malenoga križa, uzor kako se punina Kristove slobode dostiže i doista, evo, kaže, mogao sam samo dijelić toga što sam mogao od Vlažnog Alojzija i meni je milo... Ja ću vas pričati što ste imali. Nastavit ćemo inače i to, ali meni je drago bilo da si bio i ovaj, kod katedrale kad si ovaj, pitao me isto, ovaj, sjećam se toga pisma. Evo, hvala ti na danu. Bog te blagoslovi za tvoje djecu. S ponosom i sa ljubavlju pristajem da ću koliko god bude mogao biti jedan od članova te plemenite udruge koje su ti i to možeš ovaj sigurno staviti, ali neću biti samo počast i doći ću da radim što. Ti ste već na slici. Evo. Rakovica, meni mi smo posebno počašćeni što je general nas posjetio ovdje u Plitvicama, a ja mogu reći u Rakovici slobodno. Ja ću biti malo šaljiv.
Nadam se da neće niko da povrijedi ovdje koje je general prošao Kalvari i Muku, ali imam osjećaj da mi Rakovčani možda nismo zauznike, ovo što vi kažete, imamo osjećaj malo krivice, možda nismo toliko mislili na vas, a još manje na vas, više smo na ove naše generale iz Hrvatske, ali iz Bosne ljude uopće nismo puno mislili, ali ili mislili, ali nismo možda mogli i tako dalje. Ali sada mi je krivo kad za vas, pogotovo mi nije žao što nismo se pričećali, ali nisu bili vjerni, pa mi djelujete ko Sveti Pavel, bio je Vojvodnik, pa je srušen s konja, pa je onda kad je počeo se boriti za crkvu i vjeru, to onda nije bilo kraja tome, jel tako i meni nećete na Sveti Pavel. A ja, evo ću biti slobodan danas, posjeti vas ipak da ste vi hrvatski general, i onda će vam dati jednu knjigu koju je Raković napisao, mi smo bratili Domovinski rat i sve za cijelo područje. Tu isto narod prošao Kalvari, ko manje ko više izgubi su svoje članove obitelji, hranje, sadašnji kusnici i svašta. Napisali smo knjigu, isto tako da se nam zaboravio, pa ću ti slobodno da vam to daraš. A jednu od njih ja sam hoćeš u Pirlici, a drugu ćemo darovati mladenom ovdje, doći bez kazne, koji je mama isto izdržao susret sa ovom knjigom. Samo rečenicu dvije, potaknuli ste me predivnim riječima. Sretan sam i ponosan doista u Kristu što iz Rakovice, napajajući se na junacima hrvatskim, evo bi na kvartetnika kroz vas isto doživjet da i on je sudjelovao večeras ovdje i da sam i to preko vas dobio od njega, jer sve što je uslijedilo Domovinskom ratu je naraštaj od Hrvatske bitke. Ja sam ovdje dolasku prema vama izrazio želju, ušao sam u našu predivnu crkvu, baziliku hrvatskih mučenika. Klekao sam pred oltar prazne crkve i prikazao kroz stoljeća sve hrvatske branitelje danas ovdje. Evo, to je bio jedan posebno milostni dan, tu sam bio, ispred križa smo onda bili, doista jedan dan koji sam učinio, Gospodin. A ovo na vaše, o Svetom Pavlu, Sveti Pavao je doista svetac koji me nadahnjivao. I ja, evo, ispričat ću vam jednu zgodu koja će pokazati kuda će se moj život Božjom milošću odvijati. To nije moje, to je Božji. Znači, evo, nisam nigdje govorio o tome, pa evo, pritisama ću o tome reći, ovo je ekskluzivno što ću vam reći, nigdje nisam rekao. Znači, bio sam... Čudesni su Božji putovi. Ja sam prije 10-12 godina osjetio Božji poziv. Evo, to sada kažem pred vama. Ja sam to svojoj dječici prije godinu dana rekao. Reagirali su dosta burno. Čerkice i sin. Bilo je ono što je normalno za djevojko 19, djevojko 22 i sina hrvatskog vojnika. Ovdje gardista u 4. sada gardijskoj. bivšoj devetoj u Gospiću, u Vukovima, koji je ponosan. I kada sam ja došao sada doma, dvije noći kad sam spavao u krevetu, dolazi negdje u 3 sata ujutru i kuca mene, ja sam bio budan. Kaže, tata, ono što si mi govorio, pa ti ovih 17 godina kako si živio, pa što bi ti drugo živio nego nastavio Kristovim putom, imaš moj blagoslov. To je sin. I rekao meni, evo ja vam želim reći, ja sam profesora Tončija Matulića nazvao nakon jedne prilike svete mise u Frolajtenu, kada mi je poslao divne knjige i mi smo 25 minuta razgovarali. Ja sam mu rekao da jedan stolac u studentskoj klupi na Bogosloviji gdje ću početi studirati u 10. mjesecu mi ostavi, evo to je ta ekskluziva koju sam večeras rekao u Plitvicama. Znači, osjetio sam poziv da me Bog zove. Kuda će ti putovi voditi? Ja znam samo da idem tim putom, što, kako i gdje, prepustio sam se Božjoj volji, kuda će me odvesti, ja to ne znam, ali znam da će biti opet nešto prelijepo i da idem Kristovim putom. Vidio sam u nekim svojim isto susretima s Bogom i vizijama i padanje na hrvatsku zemlju i ređenje koje je bilo kao trajno džakona, to sam vidio, pa nadam se da ću to doživjeti i na tome putu ustrajati. Evo, to sam želio reći i ne mogu. Ne, imaš.
samo nešto da vam kažem, knjigu ko nije kupio, ima ih još za kupiti. Danas vam se pruža jedinstvena knjiga. Dobro, da pišem, evo vi, izvolite, evo, majka jedna je željela, vidio sam da ste posebno bili ushićeni kada sam govorio zadnje o tebi, tu mi je radost majke, majke koja zna što je to, što, majke su to izbolile. I moja majka je to izbolila, nije to ne izboljeno. Zovem se Marija Knežević, iz Bihaća sam došla ovdje. Vjerujem da je bolja Knežina, to bez toga ne ide, tako. Evo ja sam kao majka i kao majka svećenika, moj sin je redovnik. Željela čuti od vas predivno svjedočanstvo, život i sve Bože, to predivno ste rekli. Bog vas je trebao tamo, za sve nas. Ja sam živjela u Zagrebu, prvo u Bihaću, pa u Zagrebu, pa sad vjerujem da me gospodin trebao Bihaću, vjerujem. I naravno, bude li Isus s nama da ćemo ostati, jel? Ja? Sve to... Zapravo, drugčije dižemo mi tamo, drugčije. Ono, čovjek kad je baš od, evo, nije u slobodi, onda tek vidi šta je Bog, šta je, evo, Bog zapravo, jel? Ja? Ove i milost Božja. Uglavnom, htjela sam da nešto nam kažete, to mladiću koje držite u ruci, to je punice. Evo. Šta je ona za vas, da vidim da se ne razdvajate od nje, ja? Evo, jedan mali poticaj nama, svima, evo, da kažete, hvala vam za sve. Evo reći ću, odgovorit ću. Ova krunica je samo od jučer u mojim rukama. Ovo je krunica Svete Faustine Kovalske sa čudotvornom ovdje i medaljicom i krvlju koju su hodočasnici župe Svetog Josipa meni donijeli sa župnikom i bili su upravo u petak u tom milosnom danu kada sam ja dolazio na hrvatsko tlo, iz moje župe su išli božansko milosrđe. To je sve, nema slučajnost, župe su bili i oni su mi donijeli, to sinoć župnik je sjedio kod mene i ovu sam krunicu ponio danas, jer krunice one koje su bile prije sa mnom sam darovao. Darovao sam, znači, krunice i onu s kojom sam poljubio hrvatsko tlo, kada su mi neki dragi ljudi došli ovih dana, ja sam tu krunicu skinuo sa sebe i dao, to je krunica u kojoj sam ušao u Hrvatsku, ja sam je darovao. Ona je bila sa mnom jer ja na taj način želim tu ljubav širiti. Ona je draga kao neki predmet, ali ona treba ići kod drugoga da taj drugi osjeti nju, pa možda će i drugome dati, znači da ta krunica ide. Evo ova je sada, ova je krunica, pošto ste vi pitali za ovu krunicu, ja krunicu ovu vama darujem. Vama darujem kao da... Neka bude sa vama, a posebno sa našim dragima u Bihaću, Hrvatima katolicima, a neka bude i sa onima koji nisu naše vjere, ja sam preko vašeg jednog izbihača, sad ću vam reći. Ja i drugi. Evo, upravo tako. Vidite kako je Bog meni poslao, ja sam u Kavezu. Zadnji dan treba ići izbor iz Austrije i u Kavezu se boravim, šetam s krunicom, pitam jedan čovjek iz vašeg kraja, ili govoriš naš jezik? Ja kažem, razumije, kao što sam rekao i sucima kad su me pitali, je li ovo moj jezik, ja sam rekao da ga razumijem, to je bio hrvatsko, srpsko, bosanski, koji je bio u Hagu. I kad sam ja to govorio, on je rekao, ja sam Šefik iz Cazina, a vi njega vjerojatno poznajete, on je bio zapovjednik crnih mamba u jedne postrojbe u Bihaću, koja je bila pod ovim tigrom Abdićem u Bihaću, znate njega, ako ne znate ovoga, i ja sam s njim proveo zadnji sat vremena. On je kresao za Sarajevo iz Amerike gdje je proveo 14 godina, napravio nešto sitno, neke stvari, dobio izgon iz Amerike i dva ga američka policajca vode. Ja sam preko njega, on sreće u Sarajevo, ja sam blagoslovio njega, preko njega Sarajevo i Bosnu i Hercegovini, on je rekao hvala i rekao je poslat ću ti da budem prijatelj na Facebooku, napisat ću Šefik 6. lipnja Kavez Beč. Evo, to je To nije Stelinović 118. iz Gospića, legendara Mirka Norca, zapovjednika, koji je pošao kao ovaj isto kao i vi. Bio je danas sam. To je samo da jedno prvo obećanje, ako mi morate dati podatka vašeg sina u Gospiću,
da ga moramo mi provesti da vidi zara naše ratne putove i to i noćni život zara ovako dobro. Ako ga zanima, to je prvo, eto, to je obećanje koje ćemo ispuniti prema vašem sinu. A sad imam jednu zamolbu. Je možda čuo kako smo mi završavali sve naše tribine. Završavali smo na sljedeći način. A sad na kraju vas molimo da se svi dignete i da jednim velikim pljeskom pozdravite junaka Hrvatskog domovinskog rata Darija Kordića, ali da to bude takav pljesak da ga on čuje. Ali ja bih dodao samo, kada budete pljeskali za sve istinske junake domovinskog rata koji su milijun puta zaslužio od mene, jer taj pjesak bude za sve junake, a ne samo za mene. Jer nek bude ne. Pjesama, onih koje nije trebao, a mi to njemu zapjevati. Oj, Hrvatska!